Prodavao hože ulje i dođe mu susjedka udovica da kupi. Nikako da se pogode za cijenu. Poslije dugog cjenkanja hože joj reče: probaj ti ovo ulje, pa ćemo se onda lahko pogoditi. Žena je u stvari htjela da dobije na veresiju ulje, te zato kao slučajno podsjeti hođu na njegovo prijateljstvo s njenim mužem. A Madedir ti prije svega vidi kakvo je ovo ulje, navaljivao je hođa. Žena reče: ne mogu da probam. Prije 3 godine razboljela sam se uz Ramazan. Tada nisam postila 7 dana, pa ih baš sada nadoknađujem. A hođa joj onda reče: draga moja, kad ti nisi mogla da odužiš za 3 godine svoj dug Allahu, kako ćeš se moći odužiti meni za ulje? Nema od toga posla ništa.